Danas se u Bandogradu održava sajam bambusa. Stižu pande iz cijelog Pandolanda. Zbog uništavanja šuma bambusa ima sve manje i manje. Ostao je samo jedan komadić. Jako su se naljutili. Lucija je predložila da zadnji dio bambusa zasade u polje. Nakon nekoliko tjedana narasti će puno malih bambusa. Jej! Bili su sretni jer su spasili budućnost bambusa.